ništa ljepše od proljeća. I zato svaki dan treba iskoristiti da nam bude lijepo. A kako će nam biti lijepo? Pa, idemo negdje na putovanje. Puta za kalesiju biram ljepši put, naravno, da mi je lakše voziti, opuštenije, da je put ravan. Ovaj auto je jako tvrd što se tiče ovjesa, zato mi treba što bolja cesta i naravno ima dobro ubrzanje. Pita sad čovjek, bio sam kod Bela Mioniksa, svraćao, kaže koliko on može da razvije. Pa rekao 160 sigurno je sad. Možda može i više. Nemam na šta da izmjerim. Nakon par bržih vožnji po istočnoj pisti nekadašnjeg Tuzlanskog vojnog aerodroma, Kido i ja osanjali smo svoj san jer smo kao dječaci maštali o jednom
fići spremnom za trke, naravno, išli smo po autotrkama, gledali te fiće i eto danas u jednom takvom lazim. I danas smo ovdje zbog jednog fiće. Dok sam bio dječak, Kido mi je pričao kako njegov neki komšija ima fiću na kojem su sjedište u najlonu. Fasciniralo je nešto tako, naravno, i tad je fićo bio oldtimer i malo ih je u to vrijeme ostalo u našem kraju. A mi smo poneseni tim žarom adrenalina koji smo skupljali na utrkama, željeli da vidimo, da vozimo fiću, za nas je to bilo nešto naj. To je bio Sejd Aščić, šetali smo pored njegove kuće, pored njegove garaže, uvijek se nadajući da će ona biti otvorena i da ćemo vidjeti tog fiću. No međutim, taj fićo se slabo je vozio, što dokazuje i njegov brojčanik. Od 1981. do dana današnjeg prešao je svega 16.100 km. Auto je promijenio vlasnika, otišli smo sa Sejdom do tog fiće da bi se to uslikali i vidjet ćete kako je to izgledalo. Aj, aj ti. A bojim se da je slova talke. Dobro sam se utrpao brzo, majko. Dobar. A, sam ono. Samo sam. E, sad moraš mi dobro držati. Držim. Idemo. E, moraš. Kako je druže, što ima, kako mi je, drago mi je. Viš kako me je povukao, ne mogu da. Mogu da krenim. Znamo čini se. Televizije, vjerojatno. 16.000... Pređenih kilometara. Ja, nisam... Što mi im trebalo. Jedna, moje ponjave i sad. I najlon na sjedištu, što, što je svijet uvijek onaj pričao. Ja. Jel snima, već? Snima, evo, malo snima. Jel to... Čime se bavi? Bavi se, pomaže meni danas ovdje. Ona, a neka da nije čuka ovdje. Četiri puta tablice mijenio. Možda trenut ću malo što pogriješio to. Uglavnom, guma mu. Ona i sad u ruje tu, prvo. Rezervna guma. Ja. Možete to zabilježiti. Ne trebaju nam ja tablice, ajde. Prva registracija je bila 1672. Pamtiš taj broj, da. Tuzla, da. 1672. Sve? Ja mislim prve, 145, SR 12, ovam, ide teško, nije kao... Pa treba oči malo, zašto? Na ovaj automobil, pa nisu nikad skidate. O, jova. Evo je. Ovako je ljepši. Malo pumpa goriva curi. Nije skupa nova onaj.
30-40 maraka, je ona? To će biti sve sredno. Senada Aščić, drugarica, prijateljica, komšinica ovdje u Maslama, pravi ove poklone za mene, za moje prijatelje i oni se uvijek oduševe. Naravno, i moj Nedim je zaslužio jedan poklon, to je crveni fić, evo baš ovaj. Sada spektakl, hoću da ga iznenadim tako što ću staviti to u gepek, pa kad dođem reću da mi nešto tu lupa, da onaj... Da on to pogleda. E sad ovdje što ima alata, ovo neće ni moći stati ovdje. Ali ćemo napraviti sanduk jedino da izvadimo. Težak. E sad će moći. Odlično, to je to. Neće se oni prevaliti ništa. Ovo ćemo staviti unutra. Eto ga. Nakon snimanja emisije Emirove priče sa Sejdom Aščićem i nakon preuzimanja poklona kod Senade, Kido i ja odlazimo na izlet onako kako smo navikli, pored potoka Trailer, gdje postoji vikendica koja je nekada bila ostava za alat našega djeda. Volimo doći u ovaj mir prirodu, porazgovarati i naravno uvijek tu najviše volimo pojesti kobasice na prut. Tako je bilo i ovoga puta i baš smo uživali. I tako je završio još jedan moj izlet sa Fićom, ovim najdražim, ovim najbržim. Naravno, izlet koji će se pamtiti cijeloga života. Možda je ovo bila posljednja prilika da snimim Sejdovog Fiću. Ko zna, bilo je lijepo stati uz taj auto koji je toliko mažen i pažen da je eto za svojih 41 godinu prešao svega 16.000 km. Nevjerova, zar ne? Na kraju dana piše opran. Sada nek se osjedi. Jelenska krpa mi je tu negdje bila, sad je nema. No nema veze. Imaju suhe maramice, malo će obrisati i to je to. Lijep je kad se opere svaki auto, ovaj pogotovo.
imali smo lijepu vožnju danas, bez greške sve. Kako smo i navikli otići. Sad nadam se da nije ovdje ušlo vode i da će on upaliti prve, kako inače i paliti.